ljudi, nije sve izgubljeno. Kako su se naši borili u ona vremena, borit ćemo se mi u ova. Život je borba, budućnost pripada nama, pobjednicima. Dragi prijatelji, moj današnji gost je Josip Kokanović, operativni direktor u firmi Centar Zlata. Gospodine Kokanović, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Evo, dragi prijatelji, odmah da vas podsjetim, kliknite ovaj like, ništa ne košta, potpuno besplatno, a nama to pomogne da imamo i bolju gledanost. Centar Zlata, znači trgujete sa zlatom. Recite, gospodine Kokanović, da ste kojim slučajem sad u poziciji bili ono 2004. kad je Hrvatska prodala svoje zlatne rezerve, 15 tona ili tako nešto, ne? Je li to bio dobar posao s pozicije Hrvatske? Iz sadašnje perspektive čini se da je to bio jako loš potez. HNB to opravda u tom trenutku činjenicom da zlato samo po sebi ne nosi nikakvu kamatu, a ima određen trošak čuvanja, jer hrvatsko zlato se nije čuvalo u Zagrebu, nego se čuvalo u Londonu. Razni su razlozi zašto je tako, no oni su smatrali da nema potrebe plaćati nekakvu naknadu za čuvanje tog zlata tamo u Londonu i odlučili su da mogu pametnije nešto napraviti sa tim novcem. Ispostavilo se da je nakon toga cijena zlata počela strelovito rasti i danas bi to zlato koje je prodano vrijedilo približno 700 milijuna eura više nego što je vrijedilo tada. Koliko je Hrvatska tada dobila za ti 15 tona? Ne znam točno cifru, vjerojatno je bilo malo više od 100 milijuna eura ili dolara. I već nekoliko tjedana kasnije to vrijedilo šta, 120 ili 150? Ne znam kako se kretala cijena nekoliko tjedana nakon te prodaje, ali u idućim godinama je cijena dosta brzo rasla. To je bilo za očekivati, jer kretanje cijena zlata najviše ovisi o inflaciji. Kako novac gubi na vrijednosti, tako zlato, nekretnine, dionice, sve ostalo dobiva na vrijednosti. A što vi mislite, što je ovaj bio motiv, zašto je vodstvo HNB-a odlučilo da se ide u takav jedan posao prodati zlato? Ne? Mislim, zlato se prodaje kad je čovjek u nevolji, kad mu hitno treba neki novac. Šta je Hrvatskoj tada trebalo? Službeni razlog je da je jednostavno poskupilo čuvanje tog zlata. Što ga nisu doveli u Zagreb, pa tu čuvali, ne? Ja se pitam isto pitanje. To nije bila mudra odluka, trebali su vidjeti što rade svi drugi. U to vrijeme samo je nekoliko zemalja na svijetu prodavala svoje zlato, a mnogo više ih je kupovalo. Recimo, Kina je kupovala, Švicarska je kupovala, Rusija je kupovala, mnoge zemlje u razvoju su kupovale, mi smo išli prodavati. E sad, da li su ljudi u HNB-u smatrali da su pametniji od cijelog svijeta u tom trenutku ili je to bilo nekakvih drugih razloga za koje mi nikad nismo saznali? Ne, s obzirom da je zlato nedugo nakon toga porasla cijena, mislim, krivulja cijene zlata otprilike nema neke velike oscilacije, ona je konstantna, ne? Dakle, stalno, polagano raste cijena. Ne? I tad se moglo vidjeti ako je recimo tih dana bila u nekakvoj nižoj točci, da će onda kroz neko kraće vrijeme porast po logici ono, nekakvog slijeda događaja. Ne? Znači, bilo je neobično, pa nisu to samo pogledali, to jutro se sjetili, idemo to prodati, nego su vjerojatno to dulje vrijeme proučavali, dakle, moglo se vidjeti te pravilnosti kretanja krivulje. Što je onda mogu biti stvarni razlog, što mislite? Možda je državi u tom trenutku trebalo novca za plaće, penzije, tko zna kakve troškove, pa su odlučili prodati. Slažem se, meni isto nema logike ovi argumenti koje sam čuo da su iskorišteni za prodaju tog zlata, nikada nisam saznao stvarne razloge. Ali problem je što ono što se događa sad, jer vjerojatno sadašnja garnitura u HNB-u zna da je zlato jako dobra imovina za imati u nesigurnim vremenima, no oni ga i dan danas ne žele ponovno kupiti. Kupili su samo otprilike 2 tone koliko su morali zbog pristupanja Hrvatske eurozoni i niti grama više od toga. Navodno ne žele kupiti zlato jer bi se onda poteglo pitanje zašto ste prodavali prije 20 godina po cijeni od 200 i nešto dolara po unci, a sad kupujete po 2000 dolara. I sad vjerojatno vodstvo HNB-a smatra bolje ne potezati to pitanje, idemo nikada više ne kupiti zlato, da ne moramo se javnosti opravdavati što se tu dogodilo. Znate kako se tu ustanovi razlog? Po tome
kad se pogleda tko je kupio, ne, dakle, jel se može tim tragom vidjeti koji su bili stvarni motivi? Ne nužno, jer neka to je kao u mjenjačnici. Vi kada prodate svoje dolare ili eure, dok smo imali kunu, vas na kraju nije ni briga kod koga će to završiti, vi ste dobili svoju valutu koju ste htjeli, ne zanima vas što se dogodilo sa ostatkom tog novca. Tako i ovdje. To je na burzi prodano, da li je to kupila tad nekakva banka, nekakav investicijski fond, neka druga centralna banka, ne zna se, a nije ni bitno. Dobro, i što sad Hrvatska nema zlatnih rezervi? Šta, ako se nešto dogodi, nekakva kriza, Hrvatska će imati samo papire koje ono mogu u tom trenutku i kolabira, neki monetarni sustav kolabira, euro recimo propadne i... Tako je. Kunu smo se riješili, šta? Zlato služi kao podloga za ostvarivanje financijske stabilnosti. Jer u slučaju da dođe do propasti valute, uvijek se to zlato može iskoristiti kao temelj za uspostavu nove valute u koju bi javnost imala povjerenja. Jer uvijek se može reći, ok, ljudi, imamo određenu količinu zlata, toliko ćemo izdati novca po nekom pravilu koje ćemo odlučiti, držat ćemo se tog pravila i zbog toga možete vjerovati u ovaj novac, jer novac na kraju vrijedi samo ako ljudi vjeruju u njega. Ako ljudi ne vjeruju u novac, novac izgubi vrijednost i propadne u hiperinflaciji, kako je imala recimo Jugoslavija prije 30 godina ovdje, kako ima Venezuela, kako imaju mnoge afričke zemlje i koja će se prije ili kasnije dogoditi i na zapadu. Evo sad imamo povećanu inflaciju u Europi, u Americi, u svim razvijenim zemljama. Jednog dana će ta inflacija postati toliko velika da će morati doći do promjene. Je li euro dobra investicija, znači držati... Dok smo imali kune, ljudi su dosta radili konverziju u euro. Ne? Ali međutim, kad gledamo odnos eura i dolara, u zadnjih 2-3 godine, euro je oslabio odnosu na dolar. Ne? Je li euro dobra investicija? Euro je trenutno nešto jači od dolara, ali bilo je periode kad bio mnogo jači, a bilo je periode kad je bio slabiji od dolara. Ja smatram da je dolar u puno boljoj situaciji kao valuta nego euro i da će biti period u idućih nekoliko godina kad će dolar ponovno postati jači od eura. Jednostavno, Europska unija je nesposobna efektivno se izboriti sa bilo kakvom krizom. Bilo da je to zdravstvena kriza, ekonomska kriza, migrantska kriza, ratna kriza i bilo što drugo. Doći će trenutak kad će opet Europa upasti u recesiju, kad se neće moći izvući iz toga i to će dovesti do slabljenja eura u odnosu na druge valute, uključujući i doći će ona kripa, već je došla, ne, pa već imamo dakle situaciju od Ukrajina-Rusija, imamo situaciju Izrael-Hamas-Palestina, pitanje hoće li Kina navaliti tamo na Tajvan. Vidimo da sada Venezuela namjerava svoju tamo, kak zove, Boliviju ili Da, vidio sam da tamo... Tamo su pronašli naftu u tim nekim dijelovima susjedstva da namjerava. Dakle, počelo je, izgleda taj međunarodni svjetski poredak kao da je oslabio ili je zbog velikog angažmana u Ukrajini malo onemoćao, pa ne može reagirati, ali čini se kao da se pojavljuju, kao da sad mnogi mali ambiciozni državnici pokušavaju iskoristiti ovo vrijeme za ostvarenje nekih svojih noćnih mokrih snova. Tako je, ovo je zapravo idealno vrijeme za pokrenuti razne krize u svijetu, jer je pažnja, recimo Amerike i drugih velikih sila, fokusirana na nekoliko žarišta i onda netko ko pokrene iduće žarište, ono neće biti toliko u fokusu svjetskih sila i mnogi vjerojatno smatraju da mogu ostvariti neke svoje interese bez da dođe neko mnogo jači od njih i spriječi ih u tome. Tako da živimo dosta opasnim vremenima i može se dogoditi da će u idućih par godina doći do erupcije raznih ratova po svijetu, kriza raznih koje će se prije ili kasnije odraziti i na nas. Vi to možda ne pamtite, ali za vrijeme Jugoslavije imali smo to snažno inflatorno kretanje i stalno su bile devalvacije ondašnjeg dinara. 89 ili 1989. godine vrhunac te krize je bio kada je Srbija provalila, odnosno Socijalistička Republika Srbija je provalila u tadašnji monetarni sustav Jugoslavije i otisnuli su novčanice dinara u vrijednosti otprilike oko 1 milijarde dolara, a što je bilo u vlasništvu srpskih banaka koje su tada s njim raspolagali. Na taj način su zapravo inflatorna kretanja prebacili na ostale republike, a sebi zadržali vrijednost. Može li se dogoditi slični scenarij danas sa eurom? Može i to se događa se doslovno svake godine.
idealna ciljana stopa inflacije u svim razvijenim zemljama, pa tako i u eurozoni i u Hrvatskoj je bila prije toga, je 2%. Dakle, centralni bankari namjerno rade na tome da novac u džepovima svih nas svake godine vrijedi 2% manje. I sad 2% manje ne zvuči tako strašno, ali 2% godišnje znači ako se ne varam, u 35 godina da polovinu svoje vrijednosti valuta izgubi. Problem je u tome što često stopa inflacije je puno veća nego što bi trebala biti. I onda mi dođemo do situacije da samo u 10 ili 15 godina novac vrijedi dvostruko manje. Evo, probajte se sjetiti koliko je koštala piva u kafiću, koliko je koštala kava, koliko je koštao benzin na benzinsku prije 10 godina. Ali inflacija je izmišljotina novijeg doba, inflacija nikad... Da. Nije, dakle, kada je netko napravio novac, ne, evo tu imam jedan zlatnik, pa ću pokazati, ne znam koliko će se to vidjeti, vi trgujete s tim, što je ovo? Tako je, ovo u vašim rukama je dukat Franz Josef, dakle oni dukati u kojima se priča kad se priča o zlatnicima, oni dukati koji su na slavonskim narodnim nošnjama, to su ti dukati. Dakle, ovo je bio novac za vrijeme Austro-Ugarske. Ta država je propala prije malo više od 100 godina, a taj novac danas vrijedi vjerojatno osjetno više nego što je vrijedio tad. Imali su oni i papirni novac, papirne krune. Te papirne krune sad ne vrijede ništa, osim ako nisu nekakvi specijalni, rijetki numizmatički primjerci, ali načelno ako sad bi neka našao na starom tavanu od prabake nekakve austrijske krune, one ne vrijede ništa. Ako bi netko našao ovaj dukat, on danas vrijedi približno 1000 eura. Dobro, je li i tada, za vrijeme Austro-Ugarske, bio kovan u zlatu? Da, ovo je isti dukat kakav se tad proizvodio. Koliko je to teško, koliko to vrijedi? Kako se određuje cijena zapravo? Ovo je konkretni zlatnik, teži 13,96 grama, od toga je 13,77 grama čisto zlato, ostatak je bakar. Namjerno su dodavali malo bakra, jer zlato je relativno mekan metal, lako se izgrebe, lako se ošteti, i onda su mnoge kovnice su dodavale namjerno malo bakra da novac bude čvršći. I koliko to vrijedi? Vrijedi malo manje od 1000 eura. Cijena zlata se formira na burzi, tako da je svaki dan je cijena malo drugačija, ali nešto malo manje. Je li za vrijeme Austro-Ugarske imao protuvrijednost kao danas 1000 eura? Da li je otprilike isto toliko vrijedi? Približno isto. Bilo je nekakvo neformalno pravilo od koje sam čuo da se za takav dukat mogla kupiti krava. E sad ja ne znam koliko trenutno košta krava, ali za 1000 eura vjerojatno možete kupiti hrane za, što ja znam, za 2 mjeseca u nekoj nužbi. Da, što je zanimljivo, kad recimo pogledamo neke stare tekstove, bez obzira ili Šekspir, ili možemo ići čak u biblijske tekstove, gdje se spominju neke kovanice, denari, talenti i tako dalje, koji su za ono vrijeme korišteni kao dio neke, unutar neke priče da nešto mogu odrediti određene odnose, ne? Iz toga se može vidjeti, jer to je tekst koji ima jednaku vrijednost i danas, ne, kada se govori o nadničarima koji imaju neku svoju dnevnicu i tako dalje, koja je određena u vrijednosti tog novca, što znači da tada se o inflaciji nije govorilo, jer čini se da nije postojala. Ne? Znači, inflacija se tek tiskanim novcem počinje pojavljivati kao sredstvo odnosno bogaćenja države, odnosno onoga ko tiska novac. Ne? Tako je, inflacija jako teško može doći u gospodarstvo u kojem je zlato ili srebro ili nešto drugo fizičko služi kao novac. Inflacija je, doslovno znači obezvređenje vrijednosti novca. I centralne banke to namjerno rade. E sad, kad u nekoj zemlji je zlato kao podloga za funkcioniranje gospodarstva, državi nije u interesu niti to može napraviti da namjerno smanjuje količinu zlata. Morala bi uništavati to zlato ili nešto radi sa njim, što nema smisla. Ali država kada je počela šarene papiriće prodavati kao novac vlastitoj javnosti, se sjetila da na vrlo jednostavan način može oporezovati tu javnost kroz inflaciju, da javnost toga nije ni svjesna. Jer kada bi vam netko htio uzeti svake godine od svega što imate 2%, ljudi bi se bunili protiv toga, našli bi način da izbjegavaju plaćanje tog poreza, ali kada država samo odluči naštampat 2% dodatnog novca i ostaviti to sebi za vlastite potrebe, praktički su svima drugima uzeli tih 2% vrijednosti, a oni nisu apsolutno ništa mogli poduzeti po tom pitanju, a često se neće ni buniti jer 2% ne zvuči puno. Ali na rok od 10 ili 15 godina se vidi prava vrijednost tog novca. Da, a drugi mehanizam dupliciranja vrijednosti je bilo otkriće burze, ne? Odnosno vrijednostnih papira.
to je tamo negdje 17. stoljeća, mislim da su Nizozemci to patentirali kada su svoju firmu, kako se zvala neka kompanija? East India, da. Kada su vrijednost te kompanije, kako bi došli do novca, pretvorili u vrijednostni papir, dali formalno nekome drugome da s time može upravljati, odnosno ako ima odgovarajući udio, da može ući u suvlasništvo, a zapravo u njima se ništa bitno tu nije promijenilo, trgovalo se s nečim što ne mijenja njihov udio vrijednosti u firmi kojom su raspolagali. Da, burza je super mehanizam za preljevanje kapitala od onih koji ga imaju prema onima koji ga trebaju. Međutim, burza ima i element kasina. Ja sam godinama radio kao broker i jako dobro znam kako to izgleda kad netko mali, neupućeni, sa malo novca dođe na burzu i pokušava se obogatiti. Kako? Naravno, gotovo uvijek završava sa gubitkom. Jer postoji fenomen koji se zove zabluda preživjelih. Svako ko je zaradio na burzi ima potrebu se hvaliti sa time i svi saznaju da se na burzi može zaraditi. Međutim, oni koji izgube pri ulaganju na burzi ili bilo čemu drugome, oni se najčešće neće hvaliti okolo jer gubitak nije nešto za pohvaliti. I onda svi drugi, javnost stječe dojam da se na burzi samo može zaraditi i imaju opijeni tom mogućnost lake zarade, mnogi dolaze na burzu sa malim iznosima u nadi da će se obogatiti preko noći i to gotovo uvijek rezultira. Dobro, veliki mešetari koji zarađuju na burzu, od Soroša pa do, ne znam, fondova BlackRock, Vanguard i tako dalje, koji imaju nevjerojatno su cifre s kojima raspolažu i njihova prisutnost u vlasništvu ili kao suvlasnici gotovo svih velikih vodećih kompanija ovog svijeta je vidljiva kada se krene u strukturu. Ne? E sad, njihovo mešetarenje se temelji na čemu? Na njihovoj nekoj vidovitosti, pronicljivosti, na nekakvoj analitici koja otkriva neke algoritme temeljem kojih mogu nešto predviđati, ili na nekakvim informacijama do kojih oni dođu nekim tajanstvenim putovima, ako im onda daju podatak kada će nešto nečemu vrijednost porasti, odnosno kada će nečemu vrijednost pasti. Gotovo uvijek se radi ili o povlaštenim informacijama koje su po pravilu zabranjene, ali jako im je teško ući u trag, ili se jednostavno radi o velikom znanju, velikom iskustvu, vojsci genijalaca koji tamo sjede u tim fondovima koji jako dobro razumiju kako sustav funkcionira. Netko ko dođe kao ne baš upućen čovjek koji je pročitao da se na dionici Tesla ili tako nečemu može zaraditi, on treba više sreće nego pameti da bi uspio pobijediti te mešetare sa Wall Streeta u njihovoj igri. To je više iznimka nego pravilo. Kada je u pitanju ulaganje, vrijeme vam je prijatelj. Dakle, ako ulažete na dugi rok, vjerojatno ćete proći dobro, jer se u kratkom periodu se događaju svakakve manipulacije od ovih koje ste naveli malo prije, dakle od onih koji jako dobro znaju kako sustav funkcionira. No dugoročno inflacija odrađuje svoje i cijene svega fizičkog, pa tako i udjela u firmi, a dionice su zapravo samo udjel u firmama, imaju tendenciju rasta. Ali ako netko misli da će kratkoročnim špekulacijama, da danas nešto kupi, sutra proda ili za par tjedana, da će na taj način se obogatiti, gotovo sigurno neće. Na prste jedne ruke mogu... Dobro, sad nedavno je država prodavala neke obveznice sa prinosom od 3,7, čini mi se, posto, tako nešto. Da, 3,75. E sad, kako može nekome se isplati to kupiti, tako inflacija 7% ili 8%, ne? Znači, tu je već 3,7 u gubitku, ne? Pa, to je jedan od tih primjera kako je javnost u zabludi kada je u pitanju novac. Svi misle, aha, ako stavim određenu količinu novaca od te obveznice, za godinu dana ću imati 3,7%. Ali ako je sve u prosjeku poskupilo 5%, zapravo je tu napravljen realni gubitak od recimo 1,3%. Dakle, ljudi se previše vežu za tu nominalnu vrijednost novca, a ne za realnu kupovnu moć tog novca. I te obveznice su dobre jedino u smislu da na njima će se manje izgubiti nego ako se oroči novac u banci za recimo 2%. Dakle, manje su loša investicija nego tipično oročenje u banci, ali to i dalje ne znači da je to dobra investicija. I to je jedan veliki problem hrvatskog financijskog sustava. Jednom sam čuo od čovjeka koji je, ne znam se više ili radio u Erste banci ili u Raiffeisen banci,
njihova banka je na razini cijele grupacije, dakle u cijeloj istočnoj Europi radila analizu i zaključili su da su od svih zemalja u kojim je ta banka funkcionirala, Hrvatska je bila najviše bankocentrični sustav, što znači da tipični Hrvat kad ima novca, gotovo uvijek ga stavlja na štednju u banci i ništa drugo ne radi s time. Dok recimo Mađar, Poljak, Čeh, Austrijanac, tko već, oni će ponekad uložiti u obveznice, nekad u dionice, nekad u fondove, nekad u tko zna što, ali u Hrvatskoj je najveći postotak bio onih koji samo stavljaju novac na štednju i ništa ne rade po tom pitanju. I onda je to dovelo do ovako niskih kamatnih stopa, jer banke nemaju potrebu da daju više kamatne stope. Dakle, zašto bi banka praktički... Štednja u banci je posuđivanje novca od građanina prema banci. Dakle, banka pomoću štednje posuđuje novac od javnosti. I sad, sa nikakvom kamatom? A... Tako je. Zašto bi banka plaćala nekakvu naknadu za to posuđivanje, nekakvu kamatu, kad vidi da javnost daje novac banci besplatno? Dakle, svi pričaju, nitko ne voli banke. Kad pričam sa prijateljima, poznanicama, poslovnim partnerima, u bilo kojoj situaciji, najčešće će pričati loše o bankama, ali kad se pogleda što ljudi rade sa svojim novcem, bankama jako vjeruju i većina novca u Hrvatskoj završava u tim bankama. Da. To je interesantno. A dobro, jedno vrijeme tamo do 2008. godine se isplatilo u Hrvatskoj kupovati dionice. Gotovo svaka dionica je imala nekakav solidan prinos, neke više, neke manje, ali tam dok nije došlo do onog kolapsa sa onim hipotekarnim kreditima u Americi, sve je raslo. Što god je čovjek ono kupio, kad je burza negdje početkom 2000-te krenula. Kako to da danas je slavno trgovanje na burzi tu zagrebačkoj, ono, na simboličkoj razini? Ne? Da, burza je u jako lošem periodu. Vjerojatno još uvijek nije ni desetina onog prometa na burzi koji se odvija prije 2008. godine. Tada je javnost isto bila opijena mogućnošću lake zarade na burzi i bio je period od nekoliko godina gdje to je zaista funkcioniralo, ali u jednom trenutku je moralo doći do kraja tog ludila jer su mnoge firme su vrijedile vjerojatno po 10 ili 20, 30 puta više nego što su trebale s obzirom na profit koji su te firme ostvarivale. I tada se javnost otrijeznala i vjerojatno cijela ta generacija više nikada neće se u značajnoj mjeri odlučiti na ulaganje na burzi. Nešto slično se kasnije dogodilo sa kriptovalutama. Isto, svi su se uhvatili samo mogućnošću zarade, ali nitko nije razumio što su te kriptovalute u svojoj srži. Ništa. To su doslovno jako komplicirane Excel tablice. Dobro, ali ko ima taj Bitcoin ili koju već valutu, može za nju dobiti odgovarajuću vrijednost, koliko vrijedi. Može. I to je naraslo od kad je 2003. to počelo ili druge, tako negdje, ne? Je, naraslo je tisućama puta i evo sad, mislim da je u zadnjih nekoliko dana ili tjedana, također je cijena Bitcoina dosta porasla, ali to je i dalje po meni ne baš mudra investicija. Kriptovalute u svojoj srži nemaju ništa, dakle nema nikakve podloge. Jedino što drži vrijednost tih kriptovaluta je očekivanje budućih kupaca da će cijena toga rasti u nedogled. Dakle, praktički kao piramidalna prijevara iza koje dobro, nitko to, ne stoje. Takve sam objašnjenja čuo puno puta u zadnjih desetak i više godine kada je bila tema kriptovalute, ali i dalje kriptovalute rastu. Ne? Da, zato što je svijet veliko mjesto i još uvijek postoje milioni onih koji smatraju da će cijena kriptovaluta rasti u nedogled. Znači, ona će rasti do trenutka kad se ta baza piramide u potpunosti zatvori, dakle kada dođemo do donje razine kupaca, kad više neće biti kupaca. Jel? Tako je, kada ponestane onih koji budu spremni sve više i više novca ulagati u nešto za što koliko više... Koliko smo daleko tog trenutka, što niste? Ja sam i prije 5-6 godina mislio da smo došli na kraj, pa evo još uvijek nismo, tako da jako mi je teško procijeniti kada može biti kraj tom financijskom balonu, ali neizbježno da će prije ili kasnije doći. Koliko sad jedan Bitcoin vrijedi? Ako se ne varam, zadnju informaciju koju sam jučer čuo je 40.000 dolara po komadu. 40.000 dolara po komadu. A koliko je vrijedio kad je počelo trgovanje sa Bitcoinom? Pa na početku nije vrijedio ništa, jer to je bio samo nekakav kod kojeg su razmjenjivali entuzijasti između sebe, onda su shvatili da se to može praktički i naplaćivati. I kad je krenula naplata, koliko je vrijedio? Pa vjerojatno je vrijedio, što ja znam, 1 cent, možda i manje od toga kad se podijeli. Dakle, nije vrijedio ništa. Što sam mislio da je neko tada kupio?
Da, taj bi postao komada, najbogatiji recimo, čovjek na svijetu. S jednim dolarom 100 bitcoina da je kupio. Da, pa postoji primjer da jedna od prvih zabilježenih transakcija je bila da je netko je platio picu, ako se ne varam, 2000 ili tako nešto bitcoina. Ispada da je po sadašnjoj vrijednosti bitcoina da je platio tu picu 10 milijuna dolara, ako se ne varam, tako nešto. Suluda cifra. Ali vrlo je upitno da li bi netko čuvao te bitcoine od tada do sad. Ja da sam ga kupio tad, vjerojatno bi ga prodao kad bi napravio zaradu od nekoliko stotina ili tisuća eura i smatrao bi da sam jako dobro prošao. Ni u ludilu ne bi mi palo na pamet držati tako nešto u nedogled, jer znam da to će prije ili kasnije završiti na nuli. Kako izgleda to trgovanje sa bitcoinom? Što treba napraviti? Evo sad se hoćete uključiti... Može se otići kod firmi koje su specijalizirane na to. To su kao brokerske kuće za kriptovalute. Odete tamo, otvorite račun, uplatite novac gdje treba i nakon nekog vremena se na tom walletu, takozvanom pojavi iznos kriptovalute koju ste kupili i onda to možete preprodavati dalje. Sad ima ono desetak različitih kriptovaluta. Ima ih na tisuće i većina koje su postojale su vjerojatno do sad propale. Ovih glavnih nekoliko još uvijek nisu propale i za sad se jako dobro drže, no to je na vrlo, vrlo stabilno. Što to znači kako se pojava tih kriptovaluta? Je li to neka od faza u onome što se stalno najavljuje, to je ukidanje papirnatog materijalnog novca i da će se preći u elektronske valute. Je li to neka međufaza? Da, povezano je dosta. Države rade na tome da ukinu keš gotovinu. To njima stvara velike probleme jer ne mogu kontrolirati tokove novca, naplatu poreza i sve ostalo. Tako da države aktivno rade da spriječe velike transakcije u kešu, postoje navodno na zapadu cijeli gradovi u kojima su eksperimentalno već prestali koristiti keš i koriste samo kartice. To je, prednost toga je to što jednostavno lakše funkcionirati na taj način, nema potrebe za nošenjem keša, za vraćanjem kusura, za čuvanje tog keša, za ubacivanje na banke, ali je vrlo opasno jer tada kontrola države nad financijskom slobodom pojedinca je potpuna. Dakle, jednim klikom miša se može dogoditi da nekome uzmu sve što on posjeduje u financijskom smislu. A dobro, to kad bi napravila jedan put, tu bi se vjerojatno izgubilo povjerenje, onda vjerojatno bi svi pokušali brzo taj novac pretvoriti u nešto što nije moguće tako lako oduzeti. Ne? Da, naravno, još uvijek nije keš ukinut u potpunosti jer javnost je još uvijek protiv toga. Ne, kada bi recimo se prešao na elektronski novac, ne? I da se dogodi takav jedan manevar da država nekome oduzme sav novac, onda bi vjerojatno drugi ljudi odmah taj novac pretvarali u neku drugu vrijednost. Ne? Možda, da. To bi izazvalo onda lavinu, to ne smije se... Tako je, možda bismo se vratili u neki oblik Trumpa gdje bi ljudi imali... Navodno u Argentini su cigle su valuta, jer Argentina ima toliko nestabilnu valutu da tamo ljudi štede u ciglama. Kad ima nekog viška novca, čovjek kupi 10, 20, 30 cigli, slaže ih ispred kuće, jer zna da je to toliko teško i jeftino da niko to neće krasti, a cigle će uvijek moći pretvoriti ili će napraviti se neku šupu ili nešto kuću ili će ih moći preprodati dalje. Dakle, uvijek će javnost htjeti određenu privatnost i financijsku slobodu, ali državi to nije u interesu, država će uvijek raditi na tome. Pa nekad je cigla bila i u Zagrebu valuta, sam malo stari Zagrebčani se sjećaju toga da se cigla nekad prodavala na ulici kao... To sam čuo, ali nisam doživio. Jedno sredstvo uvjeravanja. Da. Baš gledam ovaj dukat, kak je to fino napravljeno, ovaj dvoglavi austro-ugarski. Tu je i hrvatski grb, je li? Da, tu čak i piše Franjo Josip. Ili prvo bijelo ili koje polje prvo, ne vidim. Ne vidim, ja ne znam točno što su stavili. Ali među ostalim piše Franjo Josip, kralj Ilirije, tu piše, to odnosi se na ove naše prostore. Da. Sad, kad se govori o, recimo to, elektronski novac, pa je tu onda ono ide priče o čipiranju, pa se onda sjetimo kako u otkrivenju Ivanovom piše da će se na desnicu staviti biljeg, tri šestice i tako dalje, što bi neki tumače kao najava tog čipiranja, znači nekakav potkožni
čip koji bi se ugradio u tijelo čovjeka, pa bi jednostavno skeniranjem plaćao ili primao plaću preko tog čipa. Što biste, koliko je, sad neki kažu da su to teorije zavere, ali kad gledamo tu jednu evoluciju društvenih odnosa, pa tako i tog monetarnog, što biste, koliko je to vjerojatno da se tako nešto dogodi u neko skorije vrijeme? Po meni je to vrlo izgledno da će se dogoditi, jer mi sad već skeniramo sve preko naših mobitela. Samo fali taj još jedan korak da se taj čip iz mobitela premjesti na nečiju narukvicu ili pod kožu. Tako da mislim da će prije ili kasnije doći do toga. Je li to dobro ili loše? Što, po meni to nije dobro, jer to će upravo dovesti do potpune kontrole nekoga, vjerojatno države, nad svakime od nas. Navodno u Kini već sad postoje kazneni bodovi za neposlušne građanine. Pa onaj ko recimo uplaćuje u kladionicu ili u kasino, on ne može dobiti kredit jer je rizičan klijent. Onaj tko se bavi ekstremnim sportovima, on također će imati nekakve posljedice jer on je isto opasan. Ako netko skače padobranom, ima veće šanse da će relativno mlad poginuti nego netko tko ne voli takve ekstremne sportove. Ne. Netko ko recimo kupuje pelene, to je navodno pozitivan znak, jer on je odgovoran. U pravilu su roditelji odgovorniji od ljudi koji nemaju djecu. I to dolazi do jako velikih kazni za one koji nisu poslušni građani. Ako netko da donaciju za nekakvu udrugu koja je protiv vlasti, to također se komunističkoj partiji tamo ne sviđa. I to dovodi do distopijskog društva u kojem je država gospodara, pojedinac je rob. Osiguravajuća društva, pa i banke kada odlučuju o nečijoj kreditnoj sposobnosti, sasvim sigurno ako dođe do informacije da on ima otvoren račun u nekoj kockarnici, nije tako neki argument za dobivanje kredita. Jel? Tako je, da, ali idući korak nakon toga koji se navodno već u Kini događa je da ako nekoga uhvate da na Facebooku priča nešto, piše što ne bi smio, da mu i to uzmu za zlo i na taj ga način kažnjavaju. Ne možeš dobiti osiguranje, ne možeš dobiti kredit, ne možeš ovo, ne možeš ono, i tu se uvodi red na fino u... Dobro, evo neki analitičari, neki nazivaju katastrofičarima, neki teoretičarima zavere, šta ja znam, Williama Engdala, Patrika Buchanana, Huntingtona, Berežinski, svi su oni na ovaj ili onaj način zadnjih 20-30 godina analizirali neka svjetska događanja, uzroke, posljedice ratova, promjena nekih strateških odnosa, promjena dominacije na svijetu. Analizirali su tko je zapravo taj tko upravlja i često se u takvim pričama, pogotovo kada ih ljudi prepričavaju, pojavljuje ona zamjenica trećeg lica množine, oni. Dakle, oni su ti koji nešto rade, oni su ti koji su nam nešto uzeli, dali, omogućili, onemogućili, koji manipuliraju, koji kupuju medije, koji su utječu na to da ljudi se moraju, ne znam, hodati s maskama, pa da moramo sada svinje zaklati, pa... Dakle, oni, a tko su ti oni? Dakle, sasvim sigurno ima povezanost sa ovim čime se vi bavite. Ne? Tko su ti oni? Šta mislite? Teško je reći. Nažalost, ne krećem se u takvim krugovima, pa ne znam detalje, ali u svijetu postoje razne interesne skupine i one uvijek rade u njihovu korist, a na štetu opće javnosti. Evo, BlackRock, tko su vlasnici? Vlasnici većine banaka su vjerojatno investicijski fondovi. Tko su vlasnici investicijskih fondova? Nije toliko bitno više tko su vlasnici. Vlasnici su vjerojatno mali dioničari kojeg nitko ništa ne pita, jer tipična korporacija na zapadu ima na tisuće, ako ne i milijune pojedinačnih dioničara, no ti mali dioničari niti se zovu na te skupštine, niti oni mogu nešto odlučiti. Bitno je tko je u upravi, kakvu on agendu ima, a ta agenda često nije baš u interesu najširih krugova javnosti, nego se ili se pokušava ostvariti što veći profit pod svaku cijenu, ili se pokušava ostvariti nekakav politički cilj. Evo, navodno, najveći fondovi u Americi više ne žele ulagati u dionice firmi koje ne ispunjavaju razne
kvote raznih seksualnih manjina, rasa i svega ostaloga što trenutna woke kultura promovira. Da. I onda netko, nekakav menadžer u nekoj firmi, on mora dobro razmisliti što će, kakav će kadar izabrati u svoju firmu, jer zna da mu je jako potreban kapital od tih fondova, a fondovi će mu možda uskratiti kapital ako se on ne ponaša po modelu koji se njima sviđa. Da, jer, mislim, kad govorimo, znači, dakle, uvijek je neki vlasnik, nikako da se dođe do tog onog zadnjeg koji stoji upravo, dakle, uvijek je, kažete, neki fond iza fondova, neki dioničari, neke skupštine, neke banke su da, dakle, stalno imamo neke institucije, nikako da dođemo do neke osobe ili neke skupine ljudi koji su ti koji u konačnici upravljaju. Te skupine ljudi žele ostati tajne i skrivene, jer ne žele da ih se proziva, ne žele biti pred reflektorima, tako da njima je jako velikom interesu da se ne sazna tko su oni i što točno rade. Mislite da su oni svjesni toga, da jesu li to neki masoni ili neke takve tajne, moguće, skupine? Moguće. Postoje i takva tajna društva gdje se ljudi sastaju, da, naravno, da pričaju o vlastitim interesima. I to nije ništa sporno. I ovdje, kad se par prijatelja nađe, sigurno razmišljaju što mogu napraviti u vlastitu korist ako ima neka prilika za nešto, nekakav novac zaraditi ili nešto napraviti. Tako da je lako moguće da i ljudi koji su na vrhu svijeta po svojim utjecaju i bogatstvu rade dogovore o tome što će se sa cijelim nacijama i kontinentima dogoditi. Da. Dobro, trgujete sa zlatom. Sad, jedan razlog zašto sam zvao, jesu i ova inflatorna kretanja, dakle, na ovoj razini koju imamo i ove godine, nešto malo manje nego prošle, ali to onako je zazvonilo u zadnje 2-3 godine, nismo imali, odjednom je tempo poskupljivanja se barem udvostručio. Ne? Ako je nešto prije poskupljivalo, šta ne znam, 50% u 5-6 godina ili 10 godina, sad je to se dogodilo u roku od godine ili dvije dana. Ne? Pa se onda sad postaje pitanje, ako netko ima ušteđevinu, neki novac, što s njime? Kupiti neku valutu, kupiti neke obveznice, ući možda u neke dionice, nekretnina, stanovi, ili ovo čime vi trgujete. Sad, naravno, pošto trgujete zlatom, vjerojatno ćete vi hvaliti svoj proizvod. Ne nužno. Ovo je 100 grama, jel? Ovo što drži sad u ruci. 100 grama. Koliko ovo vrijedi? To vrijedi približno 6000 eura sad. Prije korone je vrijedilo približno 4000 eura. I tada je bila to rekordna cijena. Koliko je vrijedilo? 4000 eura. I ovih 3-4 godine ove opće inflacije došli smo do toga da ovo vrijedi 6. Znači 50% više vrijedilo nego 2-3 godine. Tako je. Za 10 godina će vjerojatno vrijediti dvostruko više. Neće samo zlato poskupiti. I dionice će u prosjeku za 10 godina vrijediti duplo više. Čak i nekretnine koje su po mnogima sad prenapuhane što se tiče cijena, vjerojatno će one za 10 godina biti još skuplje nego što su sad. Dakle, neće sve to poskupiti, nego će novac izgubiti na vrijednosti. Dakle, to je inflacija. Jer ako sve poskuplje, nemoguće da sve poskupljuje istim tempom, a da tu nije u pitanju nekakav monetarni fenomen poput inflacije. Dakle, nije sve rekordno vrijedno trenutno, nego novac vrijedi rekordno malo. Dobro, sad recimo čovjek ima ušteđevinu 30-50 tisuća eura. Koji je najsigurniji oblik da sačuva tu vrijednost? Pa, glavno pravilo ulaganja je ne držati sva jaja u istoj košari, jer uvijek se može dogoditi sa bilo kojom imovinskom klasom da uđe u nekakav period od par godina kad se ispostavi da nije baš bilo najbolje ulaganje. Zbog toga je dobro imati dio kapitala u različitim imovinskim klasama. Svi koji su u radnom odnosu po državnom naputku, ne naputku, nego, dakle, prisiljene su ulagati u mirovinske stupove. Tako da svak od nas ima tamo određenu količinu novca, tako da smo dio novca već posudili državi kroz ulaganje u obveznice, dio tog novca je u dionicama, većina javnosti u Hrvatskoj ima nekakvu nekretninu, no ono što je neobično za Hrvatsku je da jako malo ljudi ima bilo što u zlatu. Možda nije loše imati barem malu količinu kapitala u nečemu poput što je zlato, jer zlato je kao strana valuta koja ne ovisi niti o jednoj državi i koju je nemoguće obezvrijediti na način na koji to rade financijske elite svijeta trenutno. Dobro, tu piše, piše Argor Heraus. Tako je, Argor Heraus, to je jedna od najpoznatijih švicarskih kovnica.
Njihove poluge su priznate u cijelom svijetu. Dakle, netko ko se nađe u Brazilu, u Australiji, u Južnoj Koreji, u Kanadi, bilo gdje na svijetu, uvijek može ovo zamijeniti kao da se radi o nekoj stranoj valuti. Jer u svakoj zemlji postoji jako mnogo firmi kao što je naša, a mi smo praktički mjenjačnice. Dakle, firma koja se bavi kupnjom i prodajom zlata, to je praktički mjenjačnica koja ne radi sa šarenim papirićima, nego radi sa zlatom u različitim. I šta znači, dođe se kod vas sa 6, koliko točno je, koliko košta da poluga? Mislim da je 6100 bila danas cijena. A znači to se mijenja cijena? Da, mijenja se, na burzi se mijenja zapravo svake sekunde, ali zbog jednostavnosti poslovanja mi smo napravili da se na našim web stranicama mijenja svakih 5 minuta. Tako da svako može doći u tom trenutku kupiti, znači, ili prodati zlato. Znači sa 6100 eura se može to kupiti. Ne? Tako je. I, sad to čovjek drži, šta ja znam, par godina, i šta, želi to pretvoriti u novac, kako? Kao mjenjačici, netko dođe sa pologom kod nas, kaže, dobar dan, evo ja bih prodao 100 grama, aha, ok, evo cijena je tolika, pristaliti na tu cijenu, ako da, to se ili se u kešu isplati na licu mjesta, ili ako se radi o nekom velikom iznosu, ide se sa uplatom na banku i sve je riješeno isti. Ako je to 6100 za kupiti, recimo da imam ja sa tu polugu i dođem kod nas, koliko bi dobio za nju? Približno 3% je razlika trenutno između kupovne i prodajne cijene za ovu polugu, tako da bilo bi, ako se ne varam, oko 6000 bi bila otkupna cijena. Znači 6100 prodaješ, 6 približno, kupna. Približno, da, ne znam sad na pamet. Je li to tako svugdje, u svim firmama koje se bave trgovinom da, zlata ili oscilacija? To je vrlo ujednačeno, te razlike nisu značajno različite u različitim firmama, u različitim zemljama. Jer tržište zlata je zapravo poprilično efikasno u odnosu na druga tržišta, jer ipak se radi o unificiranoj burzovnoj robi, tako da svi praktički radimo po istim pravilima. Ali to je nezgodno da sad čovjek, recimo, ima, šta ne znam, 60.000, kupi 10 ovih poluga, i šta onda s njima, mora ih negdje sakriti, ne? Tako je. Mi ne volimo pitati klijente gdje čuvaju, to nije naša stvar. Pretpostavljam da većina klijenata to čuva ili u vlastitim sefovima ili na nekim drugim tajnim lokacijama, a mnogi ipak se odluče za čuvanje u bankama, jer svaka banka ima pretince kojima se može pohraniti vrijedne stvari, pa tako i zlato. A za one koji ne mogu doći do pretinca u banci, mogu čak svoje zlato čuvati i kod nas i preuzeti ga kad god žele, uz naravno najavu od... A kako vi nabavljate? Gdje vi kupite? Dakle, vi ste negdje kupili to zlato po nešto nižoj cijeni? Tako je, mi recimo kupimo takvu polugu danas po 6050 eura u Švicarskoj, organiziramo transport i prodajemo je ovdje po 6100 ili kolika je već cijena u tom trenutku. Znači u Švicarskoj jeftinije zlato nego u Hrvatskoj? Jeftinije je za one koji se bave sa velikim količinama, kao što mlijeko ili drvo ili nešto pojedinac ne može nabaviti po cijeni po kojoj može velika mljekara, tako i zlato. A ta malo prodajna cijena zlata je oscilira, identična je u svakoj državi ili postoje razlike? Jako su male razlike. Razlike su vjerojatno unutar 1%. Naravno da u Švicarskoj, gdje je centar globalne industrije zlata, da je sve nešto malo jeftinije nego u ostatku svijeta, no te su razlike najčešće toliko male da se čak nekome ko bi kupovao za 100.000 eura ne isplati sjesti u auto i ići do Švicarske. To je i trošak i rizik i gubitak vremena kad sve se može napraviti ovdje. Da. Tu piše 999. Da. 100 grama, 99,9 ili fine gold. Tako je, čistoća je 4,9. To je standard za čistoću zlata. 99,99% čistoće, čisto koliko realno može biti. Jer nikad se ne može istirati svaki atom nečistoće pri rafinaciji zlata, tako da je zlato čistoće 4,9% globalni standard i velika većina poluga na koje se može naletiti bilo gdje u svijetu će imati upravo takvu čistoću. A vi otkupljujete prstine, zubno zlato ili kako to ide? Slično kao i sa ovim tu polugama, samo što kod prstenja i ostaloga nakita često ima nekakvih kamenčića koji nisu dijamanti, svakakvih nečistoća, i često je slučaj da karataža nije ona koja bi trebala biti. Tako da se kod provjere nakita mora ipak malo detaljnije provjeriti o kakvom se metalu radi u unutrašnjosti tog zlatnog predmeta. I kako se to provjeri?
Postoji više načina. Mi imamo uređaj koji pomoću rengena provjerava o čemu se radi, a postoje i relativno jeftine metode koje ste vjerojatno su mnogi vidjeli kad idu prodat kod nekog otkupljivača zlata pomoću kiselina. Dakle, jednostavno se na jedan specifični kamen zagrebe malo sa prstenom ili sa drugim zlatnim predmetom i premaže se sa nekoliko kiselina. I ovisno o tome da li kiselina izgrize taj trag koji je zlatni predmet ostavio ili ne izgrize, se odluči koja je karataža u pitanju. Što znači karataža to? Koliko? Negdje 17 karata, negdje 24, negdje 14? Što to znači? To radi se o čistoći zlata. Kao što je dan podijeljen na 24 sata, tako je čistoća zlata je podijeljena na 24 karata. Dakle, jedan karat bi bio, ako se ne varam, 4% zlata. Najčešća karataža koja se može susresti kod nakita je 14 karata, što znači 14 dijelova od 24 je zlato. U prijevodu 58,5% je zlato, a ostatak je ili bakar, ili srebro, ili nekakav drugi bjelkasti metal ako se radi o bijelom zlatu. Čistoća od 18 karata znači da je 18 dijelova od 24 je zlato, a ostatak je nešto drugo. 18 od 24 je 75%. Dakle, ako vam na ogrlici ili nekom drugom zlatnom predmetu ima oznaka 750 ili 18K, to najčešće znači da se radi o zlato čistoće 75%. Aha, 75%. Da. Znači, to je, kad se zlato topilo, onda se stavilo 25% dakle, nečeg drugoga, bakra, dakle, jel? Da, i to se namjerno radi, jer zlato je previše mekano i onda bi nakit od čistog zlata vjerojatno prečesto pucao i osim toga preskupo bi bilo. Ako se stavi samo 25% nekog drugog metala, nakit će i dalje zadržati tu zlatnu boju, ali će biti osjetno jeftiniji jer bakar je praktički bezvrijedan u odnosu na zlato. I dobro, sad skupite, što ja znam, par kila prstenja, narukvica ovog onoga, 12, 14, 17, koliko već karata, ne? Šta se s tim radi? Kako se onda to odvoji zlato od bakra ili drugih ligura? To ne radimo mi jer jednostavno nemamo postrojenje koje bi moglo pročistiti zlato do takve čistoće, nego jednostavno to šaljemo ili u Švicarsku ili u Njemačku na rafinaciju, oni to tamo odrade i kažu, evo od ovih par kila koje ste nam poslali, dobili ste recimo 3,112 grama čistog zlata i stavljaju nam na takozvani zlatni račun i onda sa tog računa samo zamijenimo tu količinu zlata u zlatne poluge koje nam onda uz naravno specijalni transport dostave. Znači vi morate vjerovati njihovoj procjeni? Da, s tim da mi imamo uređaj koji mogu procijeniti okvirno čistoću. Kad kažem okvirno, mislim unutar nekoliko promila, tako da to sve funkcionira savršeno. Znači nema tu u tom poslu sa zlatom na toj razini? Na ovoj razini na kojoj mi radimo, kad se radi o stotinama milijuna eura, tu je sve vrlo transparentno i čisto. Što se događa na ulici kad imate nekog zlatara za kojeg ne znate što vam je uvalio, to nemam pojma, ali na ovoj razini sve funkcionira jako dobro i nema jednostavno lažnog zlata. Svi imaju interesu ne okaljati svoj ugled. Jer firma za koju bi se jednom pročulo da prodaje lažno zlato ili da nešto mulja sa tim čistoćama kada je u pitanju rafinacija zlata, ona bi vrlo brzo izgubila sve svoje klijente i ne bi više... Sada recimo neka nevolja se dogodi, sad hoću, ne želim promijeniti svih 6000 cijelu ovu polugu, se može odrezati pa otići s komadom i prodati dio? Može, ali će to malo smanjiti vrijednost te poluge. Ukupnu puno, vrijednost, mislite? Tako je, jer recimo ako ova poluga neoštećena vrijedi 6000 eura... Ako jer smo prepilim na pola, koliko bi polovina vrijedila? Polovina bi vrijedila, ne bi bila 3000, nego bi bila recimo 2950, tako nešto. Da, jer takvu polovinu ne bismo mogli prodati nikome drugo, nego bismo morali staviti u lonac sa starim nakitom i slati na rafinaciju, što košta. Aha, znači zlato koje je pretopljeno ovako u polugu sa ovim oznakama, pečatima, više vrijedi nego zlato koje... U lomu tom, jel kao se... Tako je. Ovdje se radi o investicijskoj zlatnoj poluzi vrlo uglednog proizvođača i takvo zlato naravno da postiže veću cijenu nego da vi i ja sad zajedno ovdje u kućnoj radinosti napravimo određenu polugu. Znači bolje ne vaditi iz ambalaže? Bolje je ne vaditi. Ali ako se slučajno dogodi da nekome padne, pukne
dogodi se požar ili nešto pa, pa izgori ta plastika, nije tragedija, ta poluga vrijedi možda 1, 2, 3% manje. Znači u najgorem zaista slučaju slomljeno, zdrobljeno, 1, 2% manje. Jel? Tako je. I to je, upravo zbog toga je zlato kroz cijelu ljudsku povijest bilo smatrano vrlo vrijednom imovinom, jer je bilo otporno na vlagu, na prljavštinu, na vatru, na sve moguće i nemoguće. Dobro, sad nastupate kao prodavač zlata. A recite koji su kad biste savjetovali svom nekom bližnjem, onda bi ga vjerojatno upozorili na neke loše stvari vezano s trgovinom zlata. Koje su? Naravno, mane zlata kao investicija je to što ipak radi se o fizičkoj imovini koju treba negdje čuvati. Većina ljudi ne želi čuvati kod kuće, a nema nekakvo drugo rješenje. Tako da treba se brinuti o skladištenju. To je recimo velika mana zlata u odnosu na novac kojeg se može staviti u banku, pa banka ga čuva uz određene troškove. A trošak je taj inflacija. Ovo možete u ladicu, pretinac u banci. Može, tako je, ali to isto košta. Nije to skupo, to je možda nekoliko desetaka eura godišnje, ali eto, to je isto određeni trošak. To je mana zlata. Mana mu je to i što kad ga hoćete prodati, morate ga nositi negdje da biste ga prodali. I to je isto određeni rizik jer ljudi ne vole hodati po gradu sa velikom vrijednošću kod sebe. A mi stalno imate cijelu polugu. Koliko ona poluga koju vidimo na televiziji kad se ono nešto one pljačka banka i to, koliko vrijedi, koliko je ta poluga jedna? Te poluge su mase 400 unci, što bi bilo u prijevodu 12,4 kile i ako se ne varam, to bi okvirno vrijedilo oko 1 milijun eura. I tako ni jednu nismo prodali. Jednostavno, nitko ne želi imati toliko kapitala u jednom komadu zlata. Koliko ste rekli, 12 kilograma? Malo više od 12 kilograma, da. Milijun eura vrijedi? Približno, da. Ako je kila 60 tisuća eura, to ako se ne varam, da, to je, koliko je, 12 puta 6, a malo manje, ok, 700-800 tisuća eura, ne znam na pamet. 730 da. Možda, ne, 730 tisuća. Tako je, većina onih koji kupuju zlato vole to raskomadat. To je sličan efekt kao sa novčanicama. Je li bolje imati u novčaniku jednu novčanicu od 500 eura ili 10 novčanica od 50? Bolje imati ove manje jer ove velike mnoge trgovine, firme ne žele primiti jer imaju neke interne procedure i pravila po pitanju tih novčanica. Tako i sa zlatom. Bolje imati više manjih komada jer onda je čovjek puno fleksibilniji i može prodavati malo po malo, a ne cijeli kilogram. I dobro se recimo da dogodi se nekakva situacija i ljudi moraju se pakirati brzo, brzo mijenjati mjesto. Znate, ono, kad imate onaj ruksak sa najnužnijim stvarima, ne? Uh-huh. Odjeća, hrana, možda oružje, dokumenti, je li bi onda ovak jedna pločica trebala biti dio tog ruksaka? Da, čuo sam od klijenata mnoge priče iz vremena rata, iz recimo Vukovara, iz Bosne, gdje su dukati ljudima praktički spasili živu glavu. Jer dinari tad više nisu vrijedile ništa, što vrijedi nekome kuća opkoljenoj Zenici recimo ili u Vukovaru, to se ne može ponijeti sa sobom, a vrijedile su marke i vrijedili su dukati. Kakvi dukati? Ovakvi, Franc Josef, najčešće su na ovim prostorima se radilo baš o ovakvim dukatima. A oni neki turski ideju? Ne, o austrijskim. Ima, najčešće u Bosni se mogu naći turski dukati, ali, molim? Koji? Pa zovu se Kuruši, sad ja ne znam koji su tamo kraljevi navedeni, jer tad su još uvijek Turci koristili... To je neki sultan gore. Da, tad su još uvijek koristili staro pismo, vrlo slično arapskom pismu, tako da ne znam to pročitat, ali vjerojatno su i oni navodili sultane kao što su evropske zemlje navodile svoje kraljeve. Spominjali ste unce, zašto se uncima određuje, odnosno gledao sam na burzi, vrijednost je izražena odnosno težina uncima. Koliko jedna unca ima grama? Jedna unca je 31,1035 grama. Znači, to je standardna mjera za pratiti cijenu zlata, kao što je recimo barel mjera za naftu i sad ne padne na pamet. 30 grama jedna unca. Približno 30 grama, tako je. Znači jedna kila je koliko? Jedna kila je približno 32 unce. 32 unce, da. Da. I znači na burzi se to... Dobro, a recite, otkud vi u trgovini sa zlatom? Sasvim slučajno, da me neko prije 10 godina... Vi ste ekonomista po struci. Tako je. Tako je, godinama sam radio kao broker u jednoj stranoj brokerskoj kući i tamo smo radili sa dionicama, sa raznim financijskim ugovorima na sve i svašta. Među ostalim tamo je bila i nafta i zlato i nema što nije bilo. Kasnije su stavljali i bitcoin i svašta nešto. I
bilo je dva velika problema sa tim poslom. Jedan od problema je bio taj što je se radilo globalnoj korporaciji koja je samo gledala profit. Svake godine bi bili njihovi prodajni ciljevi što se tiče broja klijenata, broja transakcija su bili sve veći i veći, a njihova količina resursa koje su nam davali na raspolaganje da postignemo te ciljeve je bila sve manja i manja. I u tom periodu od nekoliko godina što sam radio tamo, ta firma je zatvorila urede u Ljubljani, u Beogradu, u Budimpešti. Mi smo praktički ostali sami u ovom dijelu Europe i znali smo da prije ili kasnije će doći vrijeme kad ćemo i mi samo dobiti informaciju da se ured zatvara, da moramo ići dalje. I onda smo odlučili, ok, znamo što radimo, dobar smo tim, ajmo smisliti čime se zajedno možemo baviti, a da ima puno više smisla od ovoga tu. A drugi razlog je bio to što, ono što sam rekao na početku, burza je jedan veliki kasino. Tamo u pravilu mali ljudi koji ne znaju što rade gube novac, a veliki na Wall Streetu poput Soroša i takvih, oni zarađuju milijarde. I često sam se našao u situaciji da vidim da čovjek koji hoće uložiti u nešto, da ne zna što radi, da je to vrlo vjerojatno loša investicija, a ja ga ne smijem odgovoriti od toga jer to nije u interesu firme i nisam htio više biti u takvom okruženju. I jedna od ideja kad smo se kretali baviti sa ovim je bila ajmo se baviti sa zlatom. Jer kako je ta firma imala u ponudi razne investicijske fondove i financijske ugovore vezane za zlato, imali smo jako puno pitanja od klijenata, a gdje ja mogu doći po to vaše zlato koje ja kupim preko vaše brokerske platforme. I onda smo trebali objašnjavati da nigdje se ne može doći po to zlato, jer to zlato ili je u Švicarskoj, ili je u Londonu, ili je u Njujorku, ili ga uopće nema, možda se radilo o nekom ugovoru koji se samo veže za cijenu zlata, a tu nikakvog zlata u pozadini nema. I mnogi od tih ljudi su rekli, neka hvala, ja bi radije neko fizičko zlato da ja mogu kupiti dukat ili zlatnu polugu i nositi sa sobom. I mi su rekli, ok, raspitajte se, mi sa time ne bavimo, nego imamo ove financijske ugovore. I kad smo razmišljali o tome čime ćemo se baviti, sjetili smo se, ajmo vidjeti je li imali prostora za biznis sa zlatom ovdje u Hrvatskoj, sa fizičkim zlatom, jer nas je stotina ljudi u međuvremenu tako nešto pitalo. I onda smo naravno napravili analizu, kontaktirali razne velike firme po Europi, vidjeli je li se može napraviti nekakva suradnja, ispostavilo se da može, i krenuli smo, na početku nas je bilo samo dvoje, evo 5 godina kasnije nas ima 25, upravo otvaramo urede u Ljubljani, širimo se i na to tržište, a onda ćemo dalje vidjeti. Koliko ima takve firme koje se bave trgovinom zlata u Hrvatskoj? Pa firme koje se bave isključivo investicijskim zlatom ima nas 5 ili 6, sad teško je kategorizirati svaku od njih, a manjih firmica kao što su zlatarske radnje ili lanci zlatarskih radnje, njih ima vjerojatno još na stotine. Ali oni se više bave ovim nakitom? Da, njima je primarni fokus nakit, a investicijsko zlato u obliku poluga i dukata im je sporedan posao, kod nas je obrnuto. Koliko Hrvati imaju zlata? Jesu već rasprodali sve što se nakupljalo kroz naraštaje ili... Mislim da ne. Bio jedan jako veliki period prodaje zlata nakon one velike krize 2008. Tada su mnogi ljudi bili bez posla, u tako velikoj recesiji je cijena zlata skočila za 200% u nekoliko godina, jako se puno u medijima pisalo o visokoj cijeni zlata i mnogi su tad prodali zlato. Mislim da sam pročitao da je jedna firma, samo jedna firma da je te godine 2012. ili 2013. izvezla 7 tona zlata. Mislim da su sad količine koje se izvoze u obliku starog nakita puno manje nego sad. Vjerojatno će biti malo manje od 1 tone ove godine. Dobro, što mislite, koliko ima zlata u Hrvatskoj? Jako je teško procijeniti. Vjerojatno prosječna osoba ima, što ja znam, nekoliko desetaka grama, jer netko je dobio lančić za prvu priče s krizmu, krštenje, svašta nešto. Milijuna, da, i sad kad se to zbroji, može se doći do nekakve cifre. Do koje bi došli cifre? Teško mi je sad izračunati u glavi, ali vjerojatno bi se radilo o nekoliko tona zlata, možda i nekoliko desetaka tona. Da, dakle, to je relativno veliki kapital, ali je razbijena puno različitih ljudi. Na sreću, u zadnjih nekoliko godina sve više ljudi se bavi ulaganjem u zlato u obliku poluga, tako da je nekoliko tona u zadnjih nekoliko godina kupljeno zlata i na tom zlatu je već ostvaren profit, da se tako izrazimo, od nekoliko desetaka milijuna eura. Sve te firme koje se bavi trgovinom ovoga investicijskog zlata imaju istu cijenu
otkup, kupnja, prodaja ili se razlikuje? Ne, to vam je vrlo slično kao kod mjenjačnica. Sve to tu negdje, ali uvijek je negdje bilo za 100 eura kunu, dvije više manje, ali sve to vrlo, vrlo slično. Ovdje kod zlata isto. Sve to unutar 0,5% ili 1%. Ne bi trebalo na većini proizvoda biti veći razlika. Pa jeste vi skupili jeftinije onda, odnosno ostalo? Ovisi kako za koji proizvod. Za većinu proizvoda trudimo se biti najjeftiniji, no nažalost nije moguće u svakoj situaciji. Evo, recimo polu, ne, je kod vas najjeftinija ili negdje još jeftinija? Mislim da trenutno je najjeftinija, kad se uzmu u obzir svi troškovi. A za otkup? Za otkup se trudimo imati najbolju cijenu, ali samo za one proizvode za koje znamo da možemo relativno brzo prodati. Za ovo recimo mislim da imamo najbolju cijenu, ali ako je od drugog proizvođača onda je nešto malo niža cijena. Dobri, sad recite kad vidite, pošto se bavite malo, jer pretpostavljam da i, dobro, ranije smo pričali pa sam čuo da se bavite i tim malo geopolitičkim analizama, to je dio vašeg posla, jer očito temeljem toga neke procjene radite šta, u kom pravcu voditi poslovanje u vašoj firmi. Uh-huh. E sad, s obzirom da je sljedeća godina izborna godina, već dvije godine, ovaj druga godina gdje su troškovi energenata u Hrvatskoj sufinancirani od strane države. Ne, imamo najjeftinije gorivo ili među najjeftinijima u Europi, benzin, dizel, jel? Struja i plin su također po cijeni, ja ne znam da li bi, ali evo koliko znam neke iz Njemačke, Italije, čujem da su gotovo dvostruko više cijene energenata kod njih. Ne? E sad, država to financira iz tih nekih evropskih fondova ili se zadužuje ili jednostavno će HEP baciti u nekakvu nemoguću situaciju. Što znači da bi se moglo dogoditi Hrvatskoj da kad prođe ti izborni ciklusi za recimo dvije godine dođe do naglog rasta cijena, jer ako cijena struje plina dođe na tu tržišnu razinu, to bi onda bio jedan veliki generator inflacije, to bi odmah izazvalo poskupljenje svih ostalih proizvoda u Hrvatskoj. Što u tom slučaju, što se najviše isplati, ili se više isplati Alo, ja sad, naravno, ćete reći zlato je to. Ne, situacija u Hrvatskoj ni najmanje ne utječe na cijenu zlata. Globalna situacija utječe na cijenu zlata. Tako da, recimo, ako bi došlo do naglog poskupljenja nafte ili plina ovdje kod nas, to se uopće ne bi odrazilo na cijenu zlata. Tako da zlato nije zaštita od naših lokalnih problema i rizika, nego od globalne nesigurnosti. Za ove lokalne, teško je naći bilo kakvu zaštitu. U takvoj situaciji, ako bi došlo do velikog poskupljenja, velike inflacije koja se događa u Hrvatskoj, a ne u drugim zemljama, jednostavno nema zaštite. Dobro, ali evo sad, na koji način znači, je li se isplati u nekretninu, kupi stan pa ga rentati? Jer stan se može sad, to kad se računa koliko je ta renta, kroz neki 20 do možda 30 godina, ovisi od slučaja do slučaja, se može kroz iznajmljivanje otplatiti vrijednost stana. Tako je. Da, nekretnine su u pravilu dugoročna investicija, a svaka investicija treba biti dugoročna. I čak iako su cijene nekretnina jako visoke u odnosu na prijašnje godine, čak i oni koji kupe nekretnine po ovim cijenama, mislim da će za 20 godina, kad podvuku crtu, biti u boljoj situaciji nego oni koji su stavili novac u banku i čuvali ga idućih 20 godina. Pa je onda bolje nekretnina ili zlato? Mislim da jedno i drugo ima određene prednosti. Zlato može biti bolje zbog toga što nisam siguran koliko će populacija Hrvatske rasti u idućih 20 godina. Globalna populacija će vrlo vjerojatno značajno porast, globalno bogatstvo se povećava i to će dovesti do dosta velikog porasta cijene zlata. U Hrvatskoj se može dogoditi to da pukne recimo nekretninski balon kao što je pukao prije, kad je ono bilo, 2008, 2009, 2010. godine i da cijena nekretnina 10 godina ne idu nigdje. Tako da može se dogoditi da će cijena zlata porast više od cijena nekretnina u idućih 20 godina, no to ne znači da ne treba imati nekretninu. Dobro je imati jednu nekretninu, jer sad da li je dobro imati 3 ili 4 nekretnine i svu svoju ušteđevinu u samo nekretninama, to je sad pitanje. Ali se može dogoditi da cijena zlata padne? Može se dogoditi da privremeno padne, no nije realno da može pasti i ostati
desetljećima na nižoj razini nego što je sad. Jednostavno i na nekretnine i na zlato djeluje ista inflacija. Dakle, ako je inflacija za sve nas ovdje, sve nam poskupljuje, isto tako poskupljuje i firmama koje se bave rudarenjem. Strojevi poskupljuju, plaće rastu, porezi najčešće rastu, ekološke udruge sve više i više otežavaju otvaranje novih rudnika i u takvoj situaciji jednostavno ako cijena zlata ne počne rasti, to jest ne nastavi rasti, mnogi rudnici će biti zatvoreni i to će uzrokovati nestašicu i onda će ta nestašica dovesti do porasta cijene zlata. Gdje su nama najbliži rudnici zlata? U Europi općenito nema baš puno rudnika, vjerojatno su najbliži u Africi. A ovo nešto, Bosna, Hercegovina, Srbija, ali ima tamo nešto? Da, taj dio sam zaboravio, da. Postoji u Bosni i Hercegovini i u Srbiji postoji nekoliko rudnika, na to nisu značajne količine. Što to puno znači? Ne znam točno koje količine oni mogu zlata izvaditi iz tih rudnika, ali recimo većina svjetskog zlata se vadi u Australiji, Kanadi, Južnoj Africi i takvim zemljama. Kako je to zgodno imati rudnik zlata u državi, ne? To onda da, čini to ekonomiju je puno jednostavnije. Ne? Tako je, ali ima mnogi zemalja koje imaju druge prednosti. Neke zemlje imaju naftu, neke imaju plodnu zemlju, neke imaju lijepu obalu, pa turisti dolaze. Dakle, kad spominjete naftu, sad kad su pričali o valutama, ne, pa dakle, dolar se pokazao kao jača valuta od eura u zadnjih 3 godine, jer sjećam se kad je kuna bila, još bilo je, znači, 2020. čak, čini mi se, bilo je oko 5000 kuna, 5 kuna je bio jedan dolar, a euro je bio 7,5, isto koji danas, ne. A danas bi dolar, znači, bio bi negde oko 6,9, negde. Tako nešto, da. I možda čak i 7,1, tako negde, ne. Vrlo male razine. Znači, dolar je porastao u odnosu na euro, ne. Da. Hoće li taj trend nastaviti? Jer, znači, 60% međunarodne trgovine je u tim takozvanim petrodolarima, ne. I sada kriza Bliski istok, pa evo, recimo, kad je bio rat Jom Kipurski, 73. godine, kad je došlo do zatvaranja tih ruta, ali onda i kao jedna reakcija bila tih zemlja OPEC-a, koje su onda iz protesta Izraelu i kao potpore Egiptu i Siriji, smanjili proizvodnju, porasla je cijena nafte, taj petrodolar onda je dobio još više na važnosti. Je li zapravo možda, a s obzirom da vidimo da se sukob na Bliskom istoku ne pokazuje znakove da će se smiriti, ja mislim da će se da je jedan od razloga zašto je došlo do tog sukoba, čini mi se da je tu Iran jedan od glavnih ciljeva cijele te priče, no dobro, sad o tom nekom drugom prilikom, znači ako dođe do širenja tog sukoba, hoće li euro preživjeti ili bi možda bilo dobro razmišljati i o dolarima? Po meni je dolar puno sigurnija valuta od eura. Euro ima fatalnu manu, a radi se o tome da u eurozoni postoji ta takozvana monetarna unija, puno zemalja ima istu valutu, ali ne postoji fiskalna unija. Dakle, svaka zemlja ima različit državni proračun, različite poreze i sve ostalo. Prije ili kasnije će doći do toga da neke zemlje će početi napuštati euro kao valutu i to onda može uzrokovati lančanu reakciju i može doći do potpunog raspada eurozone. A može doći do sukoba Kine i Amerike, što mislim? Može, da, to je isto jedna velika prijetnja. Kroz povijest je bilo mnogo situacija u kojima su se susretala jedna sila u usponu i jedna koja je održavala prethodnu poziciju najveće sile na svijetu. U vjerojatno pola takvih situacija je to riješeno velikim ratom. Ako bi došlo do toga, onda bi vjerojatno i dolar i euro i svaka druga valuta propala u hiperinflaciji. I onda bi se morao uspostaviti nekakav novi monetarni sustav u kojem bi opet neki novi ljudi stekli najbolje pozicije u takvom sustavu, a svi oni nesretnici koji su se našli sa velikom količinom ušteđevine u toj staroj valuti bi ostali bez toga. Kao što se dogodilo ovdje. Oni koji su se našli u situaciji da im je ušteđevina od roditelja ili baka i djedova bila u jugoslavenskim dinarima, to sad ne vrijedi ništa. Spasili su se samo oni koji su na vrijeme prebacili tu ušteđevinu u njemačke marke, švicarske franke ili zlato ili u nekretnine ili u bilo što drugo. Ili u kune, ne, kad su, odnosno u hrde najprije se išlo. Da, da.
Dakle, sve je bilo bolje od toga. Postoji mogućnost da će se nešto slično dogoditi i sa sadašnjim valutama. Europa je tu puno nezahvalnija situacija od Amerike, zato što u Americi kada recimo Texas upadne u nekakve probleme, ona iz Kalifornije ili New Yorka neće se toliko ljuti što će se malo više poreza američkog potrošiti u Texasu ili u Kaliforniji, nego u njegovoj saveznoj državi, ali u Europi je jako veliki problem ako Njemac shvati da se njegovi porezni novci troše u Grčkoj ili u Portugalu ili obrnuto. Prije ili kasnije će se neke od članica eurozone odlučiti riješiti tog eura i to će biti jako veliki problem. Dogodit će se slično kao kad su Hrvatska i Slovenija se odlučile riješiti dinara, onda je enormna količina dinara otišla u BiH i Srbiju i tamo je to uzrokovalo hiperinflaciju. Postoji šansa da će se nešto slično dogoditi sa eurom. To vjerojatno neće biti za godinu, dvije ili tri, ali u idućih 20, 30 ili 50 godina mislim da je vrlo izgledno da će doći do takvog scenarija. Je li Hrvatska pogriješila onda što je se odrekla vlastite valute i prebacila? Pa ne nužno, zato što hrvatska kuna je i onako 20 godina bila vezana za euro, tako da čak i da smo mi zadržali kunu, a dođe do raspada eurozone, mi bismo imali negativne posljedice kao i svi oni koji imaju euro. Tako da mi smo geografski tu gdje jesmo, preko 90% trgovinske razmjene radimo sa eurozonom ili drugim zemljama koje su također vezale svoju valutu uz euro, tako da nama ništa ne bi pomoglo u takvoj situaciji. A dobro, imali bi svoj novac u svom prostoru koji ima neku vrijednost. Imali bismo, ovako sad ako imamo euro izgubi vrijednost, onda i to što imamo se istopi, jel? Da, ali kuna bi također padala jednako brzo kao euro, jer jednostavno naše gospodarstvo je previše vezano za zemlje koje imaju euro, tako da nam to ne bi pomoglo. Ne bi bila vezana uz vrijednost, ne znam, nekretnina, robe ili nečega što u Hrvatskoj? Ne, nažalost, svaka valuta vrijedi samo zato što država kaže da vrijedi. Ima samo indirektno pokriće u bogatstvu nacije, ali to za pojedinca ne vrijedi ništa. Evo recimo, Venezuela ima svoju nekakvu valutu i sad vi da dođete tamo sa određenom štednjom u njihovim, jesu bolivari ili nema pojma kako se zove ta njihova valuta, što to njih briga? Oni vam neće dati komad tamo prašume ili naftnu bušotinu jer ste vi imali ušteđevinju njihove valuti. Tako da, do prije 50 godina postojale su zemlje koje su imale pokriće svoje valute u zlato. Na kraju su sve zemlje napustile takav model i sad apsolutno svaka valuta na svijetu vrijedi samo zato što je neka država rekla da to vrijedi. Kako je Njemačka ostala bez jeftinog ruskog plina, to se osjeća u njihovom, odnosno gospodarstvo im je kolabiralo. Ono, negdje su, ja mislim da su im plaće, da im je ono kupovna moć navodno oko 30% u zadnje 2-3 godine pala prosječnog Njemca. Ne. Je li to, Njemačka je tu kao neka stožerna zemlja koja čuva taj gospodarski sustav Evrope, nekako ga i gura i vuče, ne. Francuska i šta ja znam, Italija su tu više manje uvijek bile na drugom ili trećem mjestu. Ne. Je li to, s obzirom da nema znakova završetka tog rata u Ukrajini, je li to jasan signal da priča sa Europskom unijom i eurozonom nije priča sa sretnim završetkom? Da, to je još jedan signal koliko je Europska unija neučinkovita u rješavanju problema. Prvo smo imali financijsku krizu 2008. Europa je zadnja izašla iz recesije. Već tamo negdje 2009. 10. su i Amerika, i Japan i Kina izašle iz recesije i nastavile s gospodarskim rastom, a Europa se do 2012. ili 2013. valjala u tim problemima. Hoće li Grčka bankrotirati, neće bankrotirati, što će biti sa Italijom, što će biti sa PIX zemljama, Portugal, Italija, Španjolska, dakle cijela Južna Europa je bila u ogromnim problemima. Dakle, užasno je loše riješena ta kriza. Onda se pojavila migrantska kriza. Tu je također se Europa pokazala katastrofalno neefikasnom u rješavanju tog problema i došli smo do toga da su po prvi puta nakon Drugog svjetskog rata postavili žice po Europi da ljudi ne mogu prolaziti. Pa se pojavila ova zdravstvena kriza prije par godina i tu je bilo katastrofalnih odluka. Na kraju se ispostavilo da su Šveđani najbolje to riješili od svih ovih koji su imali puno radikalnih
radikalnije mjere. Dogodila se kriza u Ukrajini gdje se Europa nije mogla dogovoriti što da radi tu. Dakle, jednostavno ne postoji kriza u kojoj je Europska unija dobro pristupila, jer jednostavno ima previše glasova, svako vuče na svoju stranu i tu se jako teško donose odluke. Bojim se da će prije ili kasnije doći neka nova kriza, tko zna hoće li ona biti gospodarske prirode, zdravstvene prirode, dobro, ratne Švedskoj prirode. U Švedskoj, u Malbevu, prije mjesec dana vojska izašla na ulice, pa nisu baš tako sretno riješili svoj problem sa migracijama. Tako je, i nisu oni jedini. U Irskoj su nedavno isto bili jako veliki prosvjedi. U Francuskoj su teroristički napadi praktički svakodnevna pojava. Zbog prirode posla dosta se susrećem sa Njemcima u zadnjih par godina. Mnogi od njih u privatnom razgovoru kažu da je katastrofa to što se događa u Njemačkoj i da to neće dobro završiti. Na što neki od njih jednostavno ima previše migranata koji se ne mogu nikako uklopiti u njemačko društvo i to stvara ogromne podjele, enormne probleme, sigurnosne rizike i to će se katad preliti i na životni standard običnog Njemca kojeg niko ništa nije pitao da li on uopće želi takvu Njemačku. Da. A bojim se da će se to dogoditi i kod nas. Evo i mi u Hrvatskoj sad u zadnje vrijeme imamo jako puno migranata i na sreću ja nisam vidio nikakav problem da rade, mislim da puno smo bolje odabrali zemlje iz kojih ćemo uvoziti radnu snagu nego što su napravili Francuzi ili Njemci ili Šveđani. Baš gledamo u polku, baš atraktivno izgleda, baš ovako ima tu težinu, ne? To je vjerojatno najteži metal, jel? Ima li nešto teže? Jedan od najtežih, da. Možda su teži neki drugi plemeti metali kao što su iridi, paladi, da. Platina. Recite, je li ima prevaranata u ovom poslu sa tim polugama? Pa jako malo. Da je tu unutra nešto drugo, a ne zlato? Jako malo ima. Meni je kroz ruke prošlo na stotine milijuna eura vrijednosti zlata, vidio sam samo nekoliko zlatnih poluga koje su bile lažna. I većina onih koji su donijeli takve poluge, mislim da nisu znali da uopće da imaju nešto lažno. Nego mi je neko vjerojatno u nekoj šali nekakvu repliku poklonio, kupljenu na eBayu ili negdje, tako da uvjeren sam da oni nisu znali što imaju. Ali su platili to kao zlato? Ne znam, možda nisu. Možda jesu, nemam pojma, ali bilo je samo nekoliko takvih situacija. I šta znači, bila je neki komad željeza obojen u boju zlata, a unutra... Da. Može se dogoditi i zbog toga koristim ovu priliku da pozovem da svi vaši gledatelji koji su možda naslijedili nekakvo zlato od roditelja, baka, djedova ili su kupili negdje u inozemstvu ili negdje, bilo gdje, slobodno dođite kod nas na besplatnu procjenu. Mi imamo uređaj pomoću kojih možemo sa 100% sigurnošću utvrditi o čemu se radi. Potpuno se malo reklamirate. Dobro, gospodin Kukanović, obično to pitam naše ljude na kraju. S obzirom, kroz dioptriju posla kojim se bavite, kako vidite, recimo, sljedeći godinu, 2-3, šta će biti sa novcem, sa inflacijom, sa zlatom, sa našim nekim gospodarskim trendovima? Inflacija će se vjerojatno usporiti, ali to ne treba se zavarati da netko to protumači da će cijene u trgovinama pasti, nego samo će rasti nešto malo manjim tempom. Dakle, ako je litra mlijeka porasla, što ja znam, sa 1 eura na 2 eura, vjerojatno će porasti idućih par godina, ali neće baš porasti za duplo na 4 eura, nego će porasti na 3,5 ili 2,5 ili tako neku cifru. Dakle, usporavanje stope inflacije ne znači da će nešto pojeftiniti, nego samo da će poskupljivati sporim tempom nego do sad. To nije idealna situacija, no to je najbolje što se možemo nadati u ovakvom monetarnom sustavu koji se vrlo vjerojatno neće mijenjati do iduće gospodarske katastrofe. Kada su u pitanju nekretnine, mislim da je vrlo izgledno da će doći do blagog pada cijena nekretnina u idućih par godina. Neće tu biti onako kolapsa kao što je bio 2010. i 2011. kad su cijene nekretnina pale za 20-30%, ali vjerojatno će cijene pasti za 5-10% u idućih godinu, dvije. Dionice će vjerojatno nastaviti rasti zato što se cijela ova inflacija preljeva u džepove tih firmi i onda kad se povećava profit tih firmi, onda najčešće posljedica da i cijene dionica idu prema gore. Zlato će vjerojatno dobiti na vrijednosti, teško mi je reći hoće li to biti 5, 10, 15%, ali je vrlo izgledno da u situaciji pojačane inflacije cijena zlata ide pola. Dobro, evo, za godinu dana koliko bi mogla vrijediti ovakva poluga?
No, vjerojatno. Ako se ne dogodi, ništa ne predvidio. Ne? Pa cijena zlata u prosjeku raste 8 do 9% godišnje. To je u prosjeku, dakle ima godina kad je bolje od toga, ima godina kad je lošije. Ali ako bi se taj povijesni prosjek dogodio u idućoj godini, ovakva pologa bi vjerojatno vrijedila 6,5 tisuća eura za godinu dana. Je li taj trend rasta, dakle dinamika rasta cijene zlata, je li ona otprilike uvijek ista ili je zadnji razdoblje počela brže rasti? Nažalost, postoje relativno dugi periodi kad cijena dosta brzo raste, a postoje periodi kad godinama je cijena... Kako je sad recimo zadnji 2-3 godine? Zbog ove inflacije i kriza koja se dogodila, prvo zdravstvena kriza, onda ratna kriza, cijena je dosta porasla. Porasla je približno 70% u zadnjih par godina. Ne znam hoće li u idućih par godina se dogoditi isto, a pogotovo ne znam da li će u idućih godinu dana porast, ali što se duži period promatra, to je izglednije da će cijena ići prema gore. Vidjeli se na burzi zlata, vidjeli se recimo datum napada na Ukrajinu ili datum Hamas, Izrael kad su sukobe? Da, da. I u obje od tih situacija cijena zlata je praktički dosegnula rekordnu razinu u roku nekoliko dana kad se dogodili ti događaji. Dakle, zlato uvijek reagira sa porastom cijene na loše vijesti. Jer upravo u takvim nesigurnim vremenima, kao što je početak rata, kad se nije znalo što je iduće, hoće li se Amerika uključiti rat, hoće li Rusi napast Estoniju, hoće li se NATO morati uključiti, da li će buknuti neko novo žarište, možda ovdje kod nas na Balkanu. U takvim situacijama mnogi na svijetu shvate da koliko je financijski sustav kula od karata. I u takvim situacijama mnogi prebacuju ogromne količine kapitala iz fondova, dionica, iz klasičnih valuta, prebacuju u zlato. Jer znaju da zlato je potpuno otporno na ratove, na krize, na bilo kakve poremećaje. Zoro, ovo rekli ste, Kina je počela kupovati velike količine zlata, stvarati rezerve, to je onda utjecalo na rast. Što sad recimo ako odluče prodati veću količinu? Ako bi se odlučili na prodaju velike količine u idućih godinu, dvije, to bi dovelo do pada cijene, da. Ali takav scenarij nije izgledan. Dakle, prodaja značajnih količina zlata je povijesna iznimka, a ne pravilo. Znači, mislite da u Kini se, njihovoj narodnoj banci se ne može dogoditi ukazanje ekonomskih genijalaca kao u Hrvatskoj narodnoj banci prije koliko, 20 godina? Pa tako da. Je. Uvjeren sam da oni neće ponoviti takvu grešku koju smo mi napravili. Oni su čak, to bi iz njihove perspektive bila čak i puno veća greška nego iz naše perspektive. Zato što oni su praktički u nekoj vrsti hladnog rata trenutno sa Amerikom, a prisiljeni su da sve te proizvode koje prodaju i Amerikancima i ostatku svijeta, oni za to dobivaju najčešće dolare. I oni sa tim dolarima nemaju što napraviti, nego ih ulažu najčešće u američke državne obveznice. Dakle, prodaju Americi robu i novac kojeg dobiju od Amerike posuđuju u Americi kroz ulaganje u njihove državne obveznice. Tako da je to jedan jako povezan sustav u kojem vjerojatno Amerika više drži Kinu u šaci nego što je obrnuto. I Kini se nikako ne sviđa taj stisak Amerike, jer evo, kad je Rusija napala Ukrajinu, Amerikanci su Rusima zamrznuli nekoliko stotina milijardi dolara koje su Rusi imali uloženo u američke državne obveznice. Doslovno su jednom odlukom rekli, ok, taj novac više nije vaš, sad je naš, i pitanje je hoće li ga ikada vratiti. I Kina vidi što se događa i ne želi se naći u takvoj situaciji. Zbog toga Kina želi sve te silne dolare koje dobiva kroz trgovinu sa ostatkom svijeta uložiti u nešto. A nema baš puno dobrih investicijskih prilika osim tih obveznica. I oni prebacuju dio kapitala u zlato, dio kapitala ulažu u izgradnju infrastrukturnih projekata diljem svijeta i na taj način žele vezati mnoge afričke zemlje, azijske zemlje za svoje gospodarstvo, ali ne mogu baš sav novac staviti u tako nelikvidne investicije. Recimo, naprave luku u Pakistanu. To nije baš nešto što se može u slučaju nužde prodati odmah ili ne mogu to iskoristiti za pokriće, za izdavanje nekog svog novca, ali kad prebacuju novac u zlato, to znaju da mogu uvijek iskoristiti u slučaju neke katastrofe za stabilizaciju vlastitog financijskog sustava. Tako da nije izgledno da će
Kina ili neka druga velika zemlja početi značajnije količine zlata prodavati. Da. Ali ako bi do toga došlo, to bi svakako dovelo do primjerenog pada cijene zlata. Da. Gospodin Kokanović, hvala vam lijepo na razgovor. Hvala na pozivu. Evo, dragi prijatelji, često nam pišete ili tu na komentarima ili mailovima koji nam se javljate, pa tražite malo te neke gospodarske teme da prvo malo razbistriti što i kome vjerovati. Dakle, kome vjerovati to znamo, a u što vjerovati, pa evo, možda je upravo ovo jedan od tih elemenata na što se čovjek, s obzirom na eto, iskustvo koje traje od kad pamtimo svijeta i vijeka, dakle, zlato je uvijek imalo. Pa je to možda jedna od odgovora na to pitanje, kako bilo, neki kažu da je šutnja zlato, možda samo onda kad se priča o zlatu. Evo, toliko za sada, vidimo se ponovno za 48 sati.